emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Edukativna kampanja Budi mrak. Bez dogovora gradonačelnika i roditelja odgojitelja. Humanitarna akcija Veliko srce Središća. U sklopu javnozdravstvene i edukativne kampanje Budi mrak, ispitano je gotovo 950 srednjoškolaca o znanju, prevenciji i zaštiti protiv HPV-a. Danas se ta bolest može prevenirati i cijepljenjem. Cjepivo je besplatno za sve osobe do 25. godine života. Pokazatelji procijepljenosti mladih nisu onakvi kakvi bi zdravstveni radnici željeli da jesu, ali svakako su bolji nego prijašnjih godina. To nam je dobar poticaj i, ajmo reći, vjetar u leđa da nastavimo sa svim aktivnostima koje se do sad provode, a i uvodimo neke nove. Vidjeli smo da informiranje, diseminacija informacija i edukacija nekako najviše doprinose sada kada je cjepivo dostupno, pa onda taj dio dostupnosti informacija treba pojačati. Prijenosnici ove bolesti mogu u jednakom postotku biti i muškarci i žene. Zato je važno zaštititi se. Nema ni jedne bolesti koja je usmjerena na jedan spol. Prema tome, kao što se prije vjerovalo da je to bolest žena koju prenose muškarci, to je pogrešno. Naime, muškarci nisu samo komarci. Drugim riječima, muškarci nisu samo ti koji će kao prljavi prenijeti jednu bolest i onda će patiti žena, nego i žene i muškarci su i sudionici i prenositelji bolesti. U osnovnim su školama provedene brojne radionice na tu temu. Prije i poslije radionice o HPV infekciji, učenicima odabranih srednjih škola postavljeno je 10 pitanja kojima se provjeravalo njihovo znanje o HPV-u. Na kraju radionice također im je ponuđen evaluacijski listić u kojem su mogli ocijeniti kvalitetu radionice, njezin sadržaj i izraziti želju bili se cijepili protiv HPV-a. Pozvala bi sve naše studente, djevojke i mladiće koji su propustili se cijepiti, znači u dobi kada su bili obuhvaćeni nacionalnim programom cijepljenja ili gradskim programom cijepljenja, da je sada Hrvatski zavod za javno zdravstvo ima dovoljno raspoloživo cijepiva. Isto tako svi se mladići i djevojčice do 25. godine života mogu odazvati i cijepiti ako su to propustili u mladosti. Svi osmaši mogu se prijaviti za cijepljenje, ali i oni stariji, jer je cijepljenje jedini pravi način zaštite od ovog brzo širućeg i ponekad za zdravlje jako opasnog virusa. Početkom studenog u Zagrebu je otvoreno 8 novih punktova za cijepljenje protiv COVID-19. Samim time i građani se sada na dnevnoj bazi mogu cijepiti u većem broju nego ranije, što je vidljivo u prethodna 2 tjedna. Otkad je 9. studenog grad Zagreb uveo 8 novih cijepnih punktova, na tim novim cijepnim punktovima po kvartovima, znači u domovima zdravlja po različitim kvartovima po cijelom gradu, se cijepilo u manje od 2 tjedna 20.212 građana. Od toga čak 13.641 građanin, odnosno osoba, sa prvom dozom. Znači velika većina. Tomašević je zadovoljan odazivom građana na cijepljenje na novim punktovima, a cijepljenje je dalje moguće na prethodnim lokacijama. U istom periodu na Velesajmu, gdje je bio cijelo vrijeme punkt za masovno cijepljenje, je cijepljeno dodatnih 19.538 građana i od tih 19.538, 11.356 građana se cijepilo prvom dozom. U manje, znači, 14 dana se cijepilo, znači, ukupno, znači, gotovo 40.000 građana. Od toga, znači, u prosjeku točno 3058 osoba dnevno se cijepilo. Zamjenik gradonačelnika osvrnuo se na obnovu Zagreba od potresa. Izglasane su izmjene i dopune zakona o obnovi, što bi trebalo omogućiti da prava obnova konačno započne. Ključne odredbe odnose se na ubrzanje i pojednostavljivanje procedure. Zakon će pratiti i pravilnik o jednostavnoj javnoj nabavi koji stupa na snagu sutra, kako me izvijestio ministar, i kojim se tim pravilnikom će se regulirati, odnosno skratiti rokovi i povisiti pragovi, odnosno iznosi za ugovaranje radova u obnovi.
Gradonačelnik je najavio i da Zagreb u idućoj godini iz fondova EU planira povući 1.350.000.000 kuna prihoda, što je 40% više u odnosu na 2020. godinu. Najavio je da će iz fondova EU biti financirani projekti Hrvatskog prirodoslovnog i etnografskog muzeja. Ukidanje mjere roditelj-odgojitelj zahvatit će otprilike 5800 roditelja, od kojih će njih gotovo 3000 biti poslalo na burzu u svibnju 2022. godine, a ostali će imati pravo na naknadu od 1000 kuna do djetetove navršene 7. godine života. Prosvjed protiv ukidanja mjera organiziran je ispred gradske uprave. Prosvjedujemo iz razloga što ne želimo da se ukidaju i diraju naša stečena prava. Naši zahtjevi sutra su jednostavno da se sve stopira, da stečena prava ostanu takva kakva jesu, tada možemo da dalje iću nekakve pregovore. Korisnici mjere održali su i sastanak sa zamjenicom gradonačelnika Sandrom Dolenec. A zapravo nije dogovoreno ništa, dok gradonačelnica ne raspolaže sa nikakvim konkretnim informacijama. Oni tvrde da se drže svog prijedloga, a i mi se držimo svojih stečenih prava. O samom sastanku i mogućem dogovoru oglasio se i sam gradonačelnik Zagreba. Zamjenica gradonačelnika Danijela Dolenec je, budući da se više bavila tom temom, primila predstavnike Facebook inicijative i predstavnike Hrvatske udruge roditelja odgojitelja na sastanak. Međutim, oni su tada isto tako jedni drugi i tražili da ih i ja primim zajedno sa zamjenicom i mi smo jučer pozvali sve tri inicijative, odnosno koje predstavljaju na neki način roditelje odgojitelje, znači Obitelj 3+, i Hrvatsku udrugu roditelja odgojitelja, ovu Facebook inicijativu, na sastanak sutra u 4 u gradsku upravu, gdje ćemo biti onda i zamjenica i ja i kolege pročelnici gradskog ureda za demografiju i drugi kolege zaposleni, da čujemo isto tako i njihovu perspektivu. Ukoliko se obje strane ne uspiju dogovoriti, moguće je da će biti pokrenuta tužba protiv grada Zagreba. Ukoliko se mjera stopira, ništa, onda ćemo dalje dogovarati sa gradonačelnikom, ako mjeru treba urediti, ok, a ako ne, idemo dalje i tužit ćemo sigurno, imamo jako dobre uvjete da bi mogli tužiti grad. Možemo čak reći da smo sigurni da će grad izgubiti, a tada će ga to enormno puno koštati. Prema riječima prosvjednika, za vrijeme trajanja ove mjere, u Zagrebu je rođeno 30% više djece, a još uvijek vjeruju kako je moguće pronaći zajednički jezik s vodstvom grada Zagreba, te da se mjera roditelj-odgojitelj neće ukinuti. Zagrebačka klinika za psihijatriju Sveti Ivan obnovila je dnevnu bolnicu za poremećaje u prehrani. Novina je terapijska kuhinja u sklopu bolnice, jedina takva u Hrvatskoj. Treba napomenuti da nažalost imamo puno mladih ljudi, pogotovo žena, ali i muškaraca koji pate od anoreksije, od bulimije i drugih poremećaja prehrane, također i prejedanje je jedan od tih poremećaja i nadam se da u ovako jednoj domaćoj atmosferi da će moći zavoljeti hranu, da će zavoljeti svoje ljude koji su oko njih i na taj način kroz psihoterapijske tehnike i kroz programe koji vodi multidisciplinarni tim naše klinike napredovati i lakše se liječiti. U Hrvatskoj je nažalost svake godine sve više osoba koje imaju određene poremećaje u prehrani, što velike utječe na njih, ali i na njihove obitelji te širu okolinu. Imamo otprilike 40.000 novih slučajeva poremećaja prehrane godišnje u Hrvatskoj, dakle to je užasno velik broj. I koliko su oni zapravo razorni i za pacijente, ali i ne samo za pacijente, nego kao i većina bolesti, dakle i za njihove obitelji i za njihovu širu okolinu. Također znamo da situacija u Hrvatskoj kada dođe do psihijatrijske skrbi je daleko od idealne, da je još uvijek jaka i stigma i da su jake predrasude i da to doista otežava onima kojima je potrebno da dođu do liječenja. Kako bi se terapija uspješno provodila, potreban je stručan tim liječnika koji nadzire pacijente, a provode se razni oblici psihoterapije. Glavna metoda izbora liječenja poremećaja prehrane je psihoterapija. Znači, psihoterapija, mi se ovdje bavimo psihodinamskom psihoterapijom, kognitivno-bihevralnom terapijom. Ovdje imate filmoterapiju, imate tri vrste art terapije, znači terapiju pokretom i plesom, poetoterapiju i psihodramu. Program je tako sačinjen da je on zapravo
rad na emotivnim konfliktima. U samoj terapijskoj kuhinji posebna pozornost posvećuje se restrukturiranju obroka. Na taj način se uvelike pomaže pacijenticama koje su na terapiji. Radi se posebno strukturiranje obroka. One pišu svoje obroke, pišu svoje emotivni doživljaj tih obroka, a ručak, odnosno užina prije ručka, pa ručak i onda užina poslije ručka su jako važni dijelovi tog rada. Između ostalog, raditi svoj obrok je jedan zreli pristup poremećaju prehrane. Kad osoba koja ima poremećaj prehrane krene sama sebi raditi obrok i radi na njemu sustavno i strukturira ga, izbalansira ga, onda ona ide prema svom oporavku. Terapijska kuhinja u sklopu klinike Sveti Ivan jedina je takva u krugu od 1000 km, a putom ove terapije može se pomoći mnogim osobama koje pate od poremećaja prehrane da ponovno počnu normalno konzumirati hranu i riješe se tegoba uzrokovanih psihičkim poremećajima. Ne samo da odmara oči, zelenilo i njegova snaga pokreće svijet, daje nam kisik i održava nas na životu, zajedno sa svim životinjskim vrstama kojima je to zelenilo dom i zaštita. Nažalost, zbog pojačane urbanizacije i klimatskih promjena, zelenila je oko nas sve manje, a najbolje vrijeme za sadnju je upravo sada. Stablo se uvijek sadi kad su vegetativni i meteorološki uvjeti povoljni za sadnju, to su ili kasna jesen, dakle 11. i 12. mjesec, ili samo rano u proljeće prije kretanja vegetacije, odnosno 2. i 3. mjesec, naravno i ovisno o klimatskoj bioregiji gdje se nalazimo, odnosno koje podneblje. Evo što bi građani trebali znati prije no što se odluče za sadnju. Upravo zato što se na internetu nalaze razne informacije na koji način zasaditi, mi smo pripremili edukativne materijale koji se daju pronaći na našoj Edutri platformi. Trebalo bi proučiti zapravo, odnosno prvo odabrati lokaciju da vidimo gdje je podzemna, nadzemna postojeća infrastruktura, plinova, vodova i sveg ostalog. Jer naravno kod sadnje stabala razmišljamo čak nekoliko godina unaprijed kad se njegova krošnja dosegne punu veličinu, pa prema tome onda biramo i samu vrstu i sortu ako se radi o nekakvim urbanim stablima, ako je to neki voćnjak kod nas, kod kuće, onda opet naravno treba imati neke preduvjete za sadnju, educirati se, zagrnuti, pritisnuti, zaljevati, orezivanje. Sadnja stabala također je jasna poruka nade i optimizma za nove generacije. Stablo koje zasadimo danas donijet će hlad, dodatan prinos hrane, čišći kisik, smanjenje UV zračenja, sigurnost i okruženje za kvalitetniji, zdraviji rast našoj djeci, javljaju nam iz udruge. Zato što sadnjom stabala zapravo jačamo sami sebe, odnosno uz sve ove klimatske promjene koje nas pritišću, sadnjom stabala olakšavamo sami svoj život, odnosno jačamo otpornost i spremnost pojedinca na klimatske promjene i mislim da zaista ne bi trebao biti problem svakome zasaditi barem 1, 2, 3 stabla kroz svoj život, ako ne godišnje. Gradonačelnik Tomislav Tomašević i dalje ostaje pri tome da mjera, čije bi ukidanje proračunu donijelo 320 milijuna kuna, ide u javnu raspravu prema planu i da će biti ukinuta. Iako se sastao s predstavnicama inicijative Djeca su budućnost, mišljenje mu se nije promijenilo. Jučerašnji sastanak trajao je 2 sata. Na sastanku ništa nismo konkretno dogovorili, gradonačelnik se drži svog zahtjeva i da tu odluku takvu kakvu je poslao javno savjetovanje pošalje i na izglasavanje u skupštinu. Mi tražimo da se ta odluka povuče jer korisnicima kojih je skoro 6000, s tim da imamo 20000 djece, mi roditelji odgajatelji, ta mjera nije prihvatljiva. Predstavnici inicijative naglasili su kako žele da se gradonačelnik drži jednog od svojih predizbornih obećanja, a to je da se mjera roditelj-odgojitelj neće ukidati i da se postojećim korisnicima neće ukidati stečena prava, jer mjera roditeljima puno znači. Imamo puno različitih profila obitelji koje su u toj mjeri. Imamo dosta jednoroditeljskih obitelji, imamo majke koje su se odlučile na treće dijete baš iz ove mjere, jer nam je gospodin demograf Šturc došao do podataka da
Najviše pobačaja u Republici Hrvatskoj rade majke koje imaju dvoje djece kada ostanu trudne sa trećim djetetom. Ova mjera u gradu Zagrebu je donijela povećanje od 30% treće i više rođene djece. Gradonačelnik je napomenuo kako će majkama i očevima koji uživaju mjeru dati period prilagodbe od par mjeseci. Članice inicijative spomenule su kako je u vrtićima slobodno 380 mjesta, a 7.500 djece, čim bi roditeljima bila ukinuta ova mjera, predškolske je dobi. Najžalosnije je to što će tu djeca najviše ispaštati. To nije više niti problem što se nas gleda kao da živimo na teret grada. Mi smo jednostavno prihvatili ono što nam je bilo ponuđeno. Ja vjerujem da i ovi ostali ljudi koji su toliki protivnici toga svega, da im je to krivo prezentirano. I vjerovatno i oni koriste isto nekakve subvencije od grada, samo što to ne gledaju na taj način. Nadaju se kako odluka o ukidanju mjere neće doći do gradske skupštine, kako bi gradski zastupnici morali odlučivati o njihovim sudbinama. Mišljenja su kako gradska vlast nije razvila plan o toj mjeri i da je sve to ishitrena odluka i zato su pozvali sve da ih podrže. Izlazite na skupove, borite se za djecu, jer ako mi nećemo, mislim da će to biti jedna velika sramota za naše društvo i grad u kojem živimo. Novi prosvjed najavljen je za subotu u 17 sati. Svi roditelji se nadaju kako mjera neće biti ukinuta i da će gradonačelnik Tomašević pokušati pronaći rješenje. Liste čekanja za pojedine preglede ili pretrage su velike, no one se mogu riješiti tako da HZZO utvrdi realnu cijenu za svaki postupak, a pacijentu pruži mogućnost biranja gdje će ga obaviti, u privatnoj ili javnoj ustanovi. Zaključak je to konferencije naziva Privatno zdravstvo – potencijalno rješenje zdravstvenog sustava Hrvatske. Stalno slušamo o problemima u zdravstvu, o dugovima, veledrogerijama, o pandemiji koja je još čitavu situaciju učinila gorom i smatrali smo da je u ovoj situaciji jedna od bitnih tema situacija u zdravstvu i u cilju bih rekao artikuliranja svih problema i tragova rješavanja, odlučili smo se organizirati ovu današnju konferenciju. Nikola Čičak iz specijalne bolnice za ortopediju i traumatologiju istaknuo je da se konferencijom želi pokazati što sve privatni sektor radi. Najbitniji su u svemu tome pacijenti koji ne bi dugo čekali na određenu pretragu ili pregled. Cilj je osnovni malo približiti to privatno zdravstvo običnim ljudima, jer često se privatno zdravstvo gleda u negativnom svjetlu, pokušava se reći da će biti privatizacija hrvatskog zdravstva, što je nemoguće. Nema toliko privatnika ni mogućnosti da se to napravi. Cilj je pokazati što radi realno privatni sektor. To je prvo. Drugo, da li može pomoći i ako može, na koji način pomoći da zdravstveni sustav Hrvatske poboljšamo, to znači da pomognemo javnom sektoru da imamo jedan sustav. Zapravo danas ima dva paralelna sustava. Jedno je privatno zdravstvo, drugo javno. Malo je komponenti gdje se oni dotiču. Ideja je da to pokušamo na dobrobit svih nas ujediniti. Konferencija okupila predstavnike privatnog zdravstva, predstavnike Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske te Hrvatske liječničke komore, koji su predstavili iskustva i promišljanja o reformi zdravstvenog sustava s uključivanjem privatnog zdravstvenog sektora. Višegodišnji problem preopterećenosti je zdravstvenog sustava koji je dodatno opterećen pandemijom COVID-19, no to se može riješiti. Hrvatska liječnička komora je organizacija svih liječnika u Republici Hrvatskoj, a više od 1000 liječnika radi u privatnom zdravstvenom sustavu. Dakle, što se tiče Hrvatske liječničke komore, zastupamo naravno interese svih liječnika. Ono što svakako treba pozdraviti su izvrsni rezultati liječnika koji rade u privatnom zdravstvu, isto tako kao i naravno brojni uspjesi liječnika koji rade u javnom zdravstvu. Okupljeni na konferenciji zaključili su kako je možda jedino trenutno rješenje već prije najavljena reforma zdravstva, zbog čijih zaključaka bi se konačno u isti koš stavile i javne i privatne zdravstvene ustanove.
Kostimiranom izvedbom Cvijet za riječ, ponesi cvijet za našu Zagorku, počeli su 15. dani Marije Jurić Zagorke. Književnu manifestaciju obilježit će književno-znanstveni skupovi, predavanja i tradicionalne šetnje. Tim povodom svoja vrata je otvorio i memorijalni stan Marije Jurić Zagorke na Zagrebačkom Dolcu. Posjetitelji imaju priliku vidjeti stalni postav i čuti brojne priče iz života popularne spisateljice. Ovdje se može vidjeti namještaj Zagorkin, mogu se vidjeti različiti predmeti koji su joj pripadali, poput pisače mašine na kojoj je napisan veliki broj njezinih romana, poput lenti koje je dobivala u različitim prigodama zajedno sa vijencem, što je bilo u to vrijeme velika čast, imala ih je nekih 85. Potom fotografije iz različitih perioda Zagorkinog života od kad je bila djevojčica. Imamo jednu fotografiju nje sa majkom preko školskih dana pa sve do negdje pred smrt. U fokusu manifestacije je znanstveno-književni skup na temu obrazovanje i rod od emancipacije do komodifikacije. Tu se bavimo novim čitanjima Zagorkinih djela, ali i obradom nekih aktualnih tema. Smatramo, Centar za ženske studije smatra da je važno Zagorku staviti u fokus znanstvenog istraživanja, jer mi je čitamo kao književnicu, ali da bi ona dobila svoje zasluženo mjesto u povijesti, trebaju postojati znanstveni radove, bilo povijesti, bilo književni, koji će potkrijepiti njezin rad, pa se time prvenstveno bavi naš skup i nekim drugim aktualnostima. A večeras će uslijediti i edukativno kostimirana šetnja iz Zagorkinog pera. U već tradicionalnoj šetnji oživljavaju se trenuci u kojima je Zagorka stvarala svoje najpoznatije djelo. Mnogima nam je oko zasuzilo, bude i starija generacija, prvenstveno ljudi koji su čitali Zagorku i vrlo često svako od nas ima nekakav osoban odnos prema Zagorki. Čitali ste u trenutku kad vam je bilo teško ili kao mlada djevojka pa joj se iznova vraćate kasnije u starijoj dobi tražeći u njoj svojevrsnu nekakvu utjehu, sjećanje ili na djetinjstvo ili na roditelje jer su ili mama ili baka ili tata doma imali te primjerke. Pa je to dosta nekakva osobna priča koju svako ima sa autoricom. U Zagorkinoj životnoj priči i novinarsko-književnom opusu obrazovanje zauzima ključno mjesto. Njezina bezvremenska djela žive godinama, a ostaće upamćena kao politička aktivistica i veliki borac za ženska prava. Ovom manifestacijom nastoji se očuvati i promicati njezina baština. Dječji vrtić Zapruđe, područni objekt Središće i udruga Moje središće udružili su snage i napravili su humanitarnu akciju. Naziva Veliko srce Središća. Ona je namijenjena socijalno ugroženim obiteljima iz naselja te obiteljima na Banovini pogođenima razornim potresom. To je akcija koju pripremamo za naše obitelji u socijalnoj potrebi, dakle prije svega za nas koji stanuju u naselju Središće. A podjela se radi isključivo prema popisu Centra za socijalnu skrb Novi Zagreb. Oni će zbog epidemioloških mjera ove godine kao i lani dostaviti na kućne adrese poklon pakete za naše obitelji. 10. godinu zaredom udruga Moje središće organizira ovakvu humanitarnu akciju. Prikupljat će se trajni prehrambeni proizvodi poput ulja, brašna, šećera, tjestenine, razne konzerve, ali i sredstva za dezinfekciju i higijenu. Ljudi koji prime donacije uvijek su sretni i ponosni na svoje susjede. Bude smijeha, bude suza, bude velika zahvalnost i to je ono što je najljepše. Hvala svima onima koji se uključuju u akciju. Jer zapravo neće djelovati kao fraza, zaista je dobro činiti dobro. Podjelu obiteljima obavit će djelatnici Centra za socijalnu skrb Novi Zagreb. Nama je uvijek zadovoljstvo sudjelovati u humanitarnim akcijama, pa tako i ovog puta u zajednici sa udrugom Središće. Vrlo rado ćemo sudjelovati i pomoći u organizaciji. Isto tako smo i obavijestili sve naše roditelje koji se nadamo da će obavijestiti susjede, pa i možda građane iz okolnih naselja. Donacija će se prikupljati u subotu 27. studenog od 10 do 13 sati ispred dječjeg vrtića Središće. Svi ljudi velikog srca su dobrodošli.